Zdravo svima, ovdje Maja. Veliki pozdrav za sve vas. Ovaj klip će da bude kratak, zato što danas pada snijeg. Odlučila sam da vam snimim kako pada snijeg, kako je napadao snijeg. Snijeg nije padao baš davno. Prošle godine bilo je 2-3 puta da je padao snijeg, ali nikad ovako. Sada pada 3-4 dana, tako da ću da vam snimim i to je to. I ljudi, kao što možete da vidite, napravila sam znači Snješka Bjelića. Pogledajte kako on izgleda. Znači od ovih grana napravila sam ruke. Vidite kako izgledaju grane. To sam napravila ruke. Oči, nos, usta sam napravila od kukuruza. Nisam našla ništa više. Kapu vuku što ima sam našla pokopac od neke tegle. Kao što možete da vidite. Običan će pokopac. Ovo ćemo staviti ovako, samo da ne padne. E, tako. Evo vidite kako je simpatičan. Ovo sam znači napravila manje od 15 minuta. Baš mi super ispalo. E sad kasnije, znači kad budem snimala drugi, treći klip sa snijegom i tako dalje, napravit ću veći. Pa će biti zanimljivo. Ovo sam znači manje od 15 minuta sam ga napravila. Vidite, mali je, nije nešto veliki. Počinje, kao što vidite, počinje odavde, pa skroz ovako do gore. I ljudi, kao što vidite, to je to za današnji klip. Pravila sam Snješka. Snimila sam vam kako pada snijeg. To je to. Ako vam se svidio klip, ostavite like. Kliknite subscribe. Kliknite prvo subscribe, ono malo zvonce da vam dođe obaveštenje kada ja izbacim klip. Danas je znači 21. Prvi. Danas će da izađe klip. Pošto dugo klipova nije bilo, nisam dugo snimala. Sada sam, kao što možete da vidite, sada sam u snijegu. Znači, sjedim na snijegu, snijeg još uvijek pada. Tako, znači da to je to. Još jedan put kliknite like ako vam se sviđa klip. Kliknite subscribe. Pored subscribe malo zvonce da vam dođe obavještenje kada ja izbacim klip. I znači, to je to za ovaj video. Kao što vidite, znači, ja sam u snijegu. I sad ću da legnem. Tako ću da završim klip. Znači, bit će još klipova dosta sa snijegom, pravit ćemo
Snješka Bjelića još većeg, još boljeg, tako da to je to. Ako ovaj hoćete, upišite u komentarima šta da radimo na snijegu, ja ću to da radim i to je to. To je to, vidimo u sljedećem klipu.